Sjetite se na ponosne dane, kada jedan uz drugoga stane. Sve smo mogli, sve smo smjeli i bili smo što smo htjeli. Prijatelji, kako ste mi danas? Kažite mi, jeste li se umorili? Jesu li nas prevarili? Jel nas vrijeme pregazilo? Kažite mi, pjevate li pjesme stare, kao nekad uzdignute glave? Da li ste isti kao nekada? Prijatelji, često mislim na vas,